Мартин. Добродошли на Пенте Первосвященство. Nažalost, nismo imali svi tu sreću da danas budu ovdje u ovoj dvorani, pa onda pozdravljamo sve one koji nas prate diljem svijeta putem streama. Isto tako, drugi dio ekipe sportaša koji se ovoga trenutka nalaze u dvorani Pauk, također nas prate putem streama, pa molim vas jedan veliki aplauz i za njih. Hvala vam lijepa. Ladies and gentlemen, esteemed guests, but above all, our dear athletes, warm welcome to Croatia. Have a beautiful staying in Zagreb. We wish you a warm welcome. Welcome to the 5th Croatian World Games. To je za one koji onako malo šepaju sa hrvatskim, jel? Budemo naučili. Prva riječ je živjeli. To morate naučiti. Živjeli, jel možete? Živjeli. Yeah. We will practice that. Budemo vježbali još malo. Imamo do kraja programa vremena u vježbu. Kaže jedan veliki pjesak. Ti si meni sve što zovem svojim, sve što ljubim, sve što željom gojim. I bit ćeš mi kroz danaka broj koja mi je sudba odredila. Zdravo, zdravo, domovino mila, pozdravlja te vjeran sinak tvoj. Riječi su to iz pozdrava domovine Petra Preradovića kojima vas uvodimo u evo današnju svečanost, opisujući ljubav čovjeka prema svojoj domovini. I znate kako se kaže, može čovjek otputovati u najudaljeniji dio svijeta, ali taj plamen, ta žudnja prema domovini, prema rodnoj grudi, nikad se ne gasi i prenosi se iz generacije u generaciju. Baš tako, a najbolji dokaz tome ste upravo vi, dragi naši sportaši, koji dolazite iz više od 26 zemalja i predstavljate zemlje u kojima živite, zemlje u kojima ste se rodili ili u kojima radite, ali niste zaboravili svoje hrvatske korijene, domovinu čiji su geni upisani u vaše živote i živote vaših potomaka.